A kako je rekla? Zoro, gdje si? Pa na liniju gleda. Zoro, gdje si? Šapa. Šta ljubav? Gdje je mali Zoro? Beba? Beba? Pa i ja. Zoro. Ona se izmiče da ga vidi, a on hoće da se vidi. Dođi. Šta ljubav? Čuko, daj. Vici, daj. Zoro, mali Zoro, vidi ga. Gdje si? Ma gdje si?